pod sloganom Fažana na pravom putu, izborni program i kandidaturu za načelnika općine Fažana te listu za općinsko vijeće koalicije SDP-a i HSU-a na terasi Fažanskog multimedijalnog centra predstavio aktualni načelnik općine Fažana Radomir Korać. Fažana ima već visoki nivo koji je postigla u svom dosadašnjem razvoju. Spadamo u red najtransparentnijih općina, spadamo u red najboljih općina. Spadamo u red takvih općina koji su uspjeli od ničega stvoriti nešto, općina koja zapravo je meka za sve građane ovog svijeta jer nam svi ljudi dolaze i žive u Fažanu. Podsjetio je na sve ono što je realizirano u protekle 4 godine, a to je izgradnja reciklažnog dvorišta, šetnica Antonio Smarelja, proširenje novog groblja u drugoj fazi, uređenje plaža sa novim sanitarnim čvorovima, rekonstrukcija Valbandonskog mosta sa šetnicom, rekonstrukcija dijela Fažanske ceste, nova parkirna mjesta, uređenje zelenih površina. Sve to ističe stvorilo je pretpostavke za realizaciju novih projekata. Dom za starije. Odredili smo lokaciju, napravili smo sve potrebne analize, naručili smo idejno rješenje, faza izgradnja i sad idemo u rješavanje da se to financira sa općinom Fažana, županijom i EU fondovima. Jedan od kapitalnih projekata za kojeg je izrađen idejni projekt je društveno-sportski centar Valbandon. Šta znači društveno-sportski centar za Valbandonce? Za njih znači da će imati na jednom mjestu nove sadržaje sportske, imat će društveni dom, imat će trim staze, imat će za bolji život za njih i sve turiste koji im dolaze tamo. Nogometni centar Fažana, ili možemo ga nazvati sportski kampus Fažana, oslobodit će se prostor koji je sadašnja oliva, napravit će se novi centar sa 2 igrališta, sa svim mogućim sadržajima, a na području olive radit će se poslovno-stambeni prostor. Sve su to materijali koje smo mi pripremili, dobili građevinske dozvole, dobili od države zemljište, sve je to pripremljeno. Od infrastrukturnih projekata svakako je najznačajniji Pula Sjever, vrijedan 500 milijuna kuna, koji će se sa 85% sufinancirati sredstvima europskih fondova, a za realizaciju je spreman i projekt Mala Vala u Valbandonu. Napokon smo dobili lokacijsku dozvolu, idemo u glavni projekat, zajedno u suradnji sa Hrvatskim vodama. Ja vam mogu samo jedno reći, ne živimo od obećanja, živimo od rada, od mukotrpnog rada i dobili smo da ulazimo u taj projekat, da ga završavamo i da ljudi budu zadovoljni u tom dijelu naselja Valbandon. Kada je riječ o listi za općinsko vijeće, nju će istaknuti njen nositelj, činiti polovica muških i ženskih članova iz oba naselja, te kako je ona sigurna garancija nastavka prosperiteta i budućnosti općine Fažana, poručuje Korać.